Bok svima. Nalazimo se na kampusu Boranga gdje je smješten Fakultet hrvatskih studija. Sada idemo u glavnu zgradu fakulteta pronaći odgovore na pitanja zašto je ovaj fakultet najbolji odabir za vas. Nalazimo se u glavnoj zgradi Fakulteta hrvatskih studija. A na našem fakultetu možete studirati jednopredmetnu psihologiju te jednopredmetne i dvopredmetne programe poput filozofije i kulture, komunikologije, odgojno-obrazovnih znanosti, kroatologije, demografije i hrvatskog iseljeništva, sociologije, te povijesti. Sada idemo do dekana da saznamo nešto više o fakultetu. Dobar dan. Dobar dan, studentice. Mi smo vas došli pitati zašto je dobro upisati Fakultet hrvatskih studija? Na Fakultetu hrvatskih studija imamo jako dobro, kvalitetno, znanstveno-nastavno osoblje. Imamo jako dobre studijske programe. Jednopredmetne studije, dvopredmetne studije koji su evo posebno primamljivi današnjim studentima jer nude tu jednu širu perspektivu spoznaje, ali isto tako i budućega zapošljavanja. Zato će mi biti drago da nam se pridruži što veći broj budućih studenta. Hvala vam puno, Dženja. Vrlo rado, sretno, živjeli. O fakultetu idemo saznati nešto više od profesora i studenta. Imamo nekoliko studija koji predstavljaju novinu na Zagrebačkom sveučilištu. Među njima je studij demografije hrvatskog iseljeništva i to je problematika koja će sasvim sigurno postati ključna problematika europske i hrvatske sadašnjosti i budućnosti. Studij demografije upisala sam slučajno, međutim, ispala je to jedna od boljih slučajnosti u mom životu. Kao osoba čija rodbina se nalazi u inozemstvu, cilj mi je hrvatske iseljenike vratiti nazad u domovinu. Motivacija za upis ovog studija prvenstveno mi je bila želja za promjenama, zato što većina mojih vršnjaka uvelike razmišlja o odlasku iz Hrvatske, a ja ne želim otići i želim raditi na tome da ostane što više onih, čak i koji su primorani otići, a ne želite. Mislim da će mi ovaj studij pružiti adekvatna znanja za ostvarenje tog cilja. Demografiju je dobro upisati jer nudi inovativan pogled na demografska zbivanja i svježe ideje rješavanja problema. Također, nudi i veće šanse zapošljavanja u struci. Jedno od mjesta u kojima bi mogli raditi je svakako diplomacija, odnosno Ministarstvo vanjskih poslova, zbog brojnih znanja o hrvatskim iseljenicima i hrvatskim autohtonim manjinskim zajednicama u okolnim zemljama. Isto tako u kreiranju bilo kakvih razvojnih strategija i planova, budući da danas jako dobro znamo da je upravo stanovništvo najvažniji resurs svakoga prostora. Nadam se da smo vam ovime približili Fakultet hrvatskih studija i da ćemo se bolje upoznati na jesen kroz razne studentske udruge i simpozije. A o Fakultetu hrvatskih studija i o spomenutim udrugama možete više saznati na stranicama Fakulteta hrvatskih studija. Bok! Bok.